Jedno pitanje na početku. Koji je najveći dar koji ste u životu primili? Koja je najveća vrijednost koju ste u životu dobili od nekoga? Ok, tu ne računam na život, jer život je po sam sebi uvjet da bi mogli primiti bilo koje druge darove. Možda razmišljate, možda mislite možda o svojoj obitelji i tako dalje. Ali ja usuđujem se kazati, najveći dar koji smo primili i većeg dara od toga nema, jest vjera. Zašto? Jer najveći dar koji možemo mi primiti jest vječnost. Sve što god primimo u ovom životu je prolazno, ograničeno je. Ima svoj rok trajanja. A vječnost je ono što je naš ultimativni cilj i smisao našeg kršćanskog života. I u tom svjetlu je on najvažniji trenutak za naš život. U životu sviju nas, koliko se pita se koliko su toga mi svjesni, jest krštenje. Krštenje je po sebi jedan od najvećih darova koji smo u životu biti kršten. Znači, postali smo djeca Božja. Primili smo dar vječni, dar vjere. Imamo se pravo nadati na život vječni. Naravno, sada je pitanje koliko smo toga svjesni. Koliko mi uopće živimo taj dar. Koliko smo svjesni, koliko smo obogaćeni tim darom. Danas slavimo krštenje Gospodinovo. Naravno, sam po sebi ovaj blagdan jest kao pologa da razmišljamo i o zapravo iskustvu i o događaju našeg vlastitog krštenja, sakramentu krštenja. Isus se daje krstiti. Isus pristupa Ivanu Krstitelju na rijeci Jordan. Ivan Krstitelj krsti, ali njegovo krštenje jest krštenje oproštenja, jest krštenje pokore. Zapravo, k njemu pristupaju svi oni koji žele biti drugačiji, koji žele reći, želimo staviti svoj grešni život sadašnji i živjeti novi način, biti novi, bolji ljudi. Ali zašto Isus pristupa tom krštenju? Zašto Luka kaže, kad se krstio sav narod, krsti se Isus? Zapravo, sa krštenjem započinje Isusovo javno djelovanje. I ono što obilježava krštenje su tri elementa koja su važna, koje Luka spominje. Otvoreno nebo, kad se Isus krstio, sišao na nje Duh Sveti u tijelu obliču poput goluba, i Božja objava, teofanija, čuo se Božji glas s neba, zaori, ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. Inače, prema tradiciji, prema predaji, nedavno se kad bili u Palestini, na mjestu, znači mjesto gdje se Isus krstio, zove se Betabara, zapravo to mjesto jest na jedan način, po predaji, jest i mjesto gdje je Jošua sa Izraelcima ušao u obećanju zemlju. Već u toj slici Isusovo krštenje govori da krštenje jest ulazak u novi život, jest izlazak zapravo iz smrti u život. Krštenje je znak života u nama i ostavlja nama taj neizbrisivi trag života. Biti kršten, znači živjeti, zauzima se za život. Biti onaj koji nosi u sebi potencijal, obećanje života vječnoga. Ali taj život vječni već sada biva prisutan, vidljiv. Po našim riječima, po našim djelima. I ono što je zanimljivo sa tim mjestom gdje Isus bio kršten na rijeci Jordanu, to je mjesto tako geološki oblikovano, da se u biti nalazi 400 metara ispod razine mora.
Zapravo je on najdublji mjesta na površini zemlje. Na cijelo kugli zemaljskom. To ima isto je određenu sliku. Gdje želi reći zapravo jedna slika Božje milosrđe silazi dublje u čovjekov život nego što čovjekova bijeda. To znači sakrament krštenja u našem životu. Bog ulazi, ide do naših najdubljih dubina našeg bića. Želi nas osloboditi svakog ropstva grijehu i zlu. Da doista postanemo njegova djeca. Da doista budemo slobodni za Boga i za druge. To je zapravo to Isusovo krštenje. Isus nije imao potrebe se krstiti. Jer on nema grijeha kao sin Boži. A zašto Isus stupa u kolonu tih koji dolaze Ivanu Krstitelju? To je znak Božje solidarnosti sa čovjekom. Bog želi biti bliz čovjeku. Bog ne zaboravlja čovjeka. Bog ostaje vjeran čovjeku. I u dobru i u zlu. I u grijehu ne napušta ga. I dalje je s njime. Zato krštenje u našem životu je jedan od ključnih trenutaka našega života. A mi često ga put tako ga nepravedno zanemarimo. Počeš od toga da možda sami ne znamo datum kad smo uopće kršteni. Da se uopće spominjemo u svojom krštenju u svom životu. Evo govorimo, ako se slavimo rođendan, zašto bi slavili krštenje? Jer svaki blagoslov u životu, sve milosti u životu, svi blagoslovi primamo na temelju krštenja. Recimo, blagoslovljena voda koja simbolizira taj Božji blagoslov. Njezino prvo značenje uvijek nas posjeća da želi posjetiti naše krštenje. Kad smo postali djeca Božja. Zato što smo postali djeca Božja, otvoreni smo za primiti Božje milosti i Božje blagoslove. Zato je to, tako bi rekli, kondicija sine qua non, uvijek bez koga nema kršćanskog života. Krštenje ne može se ničim zaslužiti. To je čisti Božji dar. Dar Božje blizine. Dar Božje ljubavi. Dar Isusa Krista. Sam Isus silazeći u Jordan, u vodu Jordana, kada se želio biti krstiti, zapravo čini jednu anticipaciju. On u toj rijeci Jordanu silazi da bi uzeo naše grijehe, što će učiniti i ostvariti gdje? Na križu. Zato krštenje na Jordanu jest nagovještaj onoga što će se dogoditi na Veliki petak, na Kalvari. Ako na Jordanu započinje krštenje u znaku krsta, Isus je kršten. Ali to će krštenje biti dovršeno tek po križu, po krstu krvlju, kad će Isus umrijeti za naše grijehe. Time smo mi blagoslovljeni. Nama su izbrisani naši grijesi. Bog jednostavno je uklonio teret. I ono, ove tri slike. Prvo je otvoreno nebo. Zašto Luka spominje to otvoreno nebo? U biblijskom jeziku zatvoreno nebo, sjetite se Ilije. Kada Ilija propovijeda i govori 3 godine bit će zatvoreno nebo, ne bi kiše. Zatvoreno nebo uvijek je znak, posljedica u starom zavjetu bilo znak čovjekova grijeha. Čovjek sa svojim grijehom je zatvorio nebo. Znači ne može primiti više Božju milost. Ne može primiti Božji blagoslov. Ali sada, po Isusu Kristu, to nebo više ne može biti zatvoreno. Bog više ne može povući svoju riječ. To je znak te Božje prisutnosti i nazočnosti u našem životu. Uvijek možemo računati na tu Božju milost. Uvijek možemo računati na Božje milosrđe. Uvijek je moguć povratak Bogu. Ali potrebno je tu milost krštenja obnavljati. Svi smo mi većinom kršteni kao mala djeca. Ali zato smo pozvani u svakodnevnici obnavljati milost krštenja. Kako? Svojim odlukama. Kad odlučujemo živjeti vjeru, kad odlučujemo jednostavno na jedan način, prihvaćamo
biti oni, kao kaže, obilježeni tom Božjom milošću. Jer ako je krštenje uvijek, u početcima se uvijek se krstilo tako što se tri puta uranjalo u vodu. I tu ima taj simbolik uronjenost. Uronjenost u Isovu smrt, u Isovo uskrsnuće. Znači čovjek uranja u Isovu smrt, izranja po uskrsnuću i postaje novi čovjek. Ali ta uronjenost, želim reći na drugu, što je vjera? Vjera je uronjenost u milost Božju. Živjeti vjeru znači biti uvijek uronjen. To znači biti otvoren Božjoj prisutnosti. To znači odlučiti se za Božju tu prisutnost, za Božju nazočnost u mom životu. Ja se odlučujem za to. Svojim djelima, svojim postupcima. Ja ne bježim od Boga, nego živim s Bogom. Gdje god da jesam, s kim god da jesam. Ali ja uvijek živim s Bogom. To je ta vjera kao uronjenost u Boga. I to je to, ta prva slika, otvoreno nebo. Drugo, Duh Sveti, zašto Luka donosi tu sliku, Duh Sveti u tijelo se obluče poput goluba? Prema predaji, Duh Sveti, kad je Bog stvarao, lebdio je Duh Boži u obliku goluba. Zato što golub u svemirskom narodu je znak vjernosti svome gnijezdu. Golub se uvijek vraća svome gnijezdu. Zapravo, to je uvijek znak odanosti, vjernosti. To je ta Božja vjernost nama. Znači, u Isusu Hristu jest Božja vjernost, jest Božje milosrđe. Sjetite se kod Noja, golubica na kraju je znak Božjega milosrđa, oproštenja. Znak novog saveza između Noje, to jest i Jahve. I treća slika, glas je sačuo s neba, ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. Zapravo, ove riječi biti su bile i na našem krštenju. Ovo su Božje riječi za svakog od nas. Ti si moj sin, moja kći, u tebi mi sva milina. Ovo, moj ljubljeni, u hebrejskom jeziku može se prevesti kao jedini. Zapravo, gdje Bog želi reći kao da si ti jedini na svijetu. Toliko te ljubi, toliko mi je stalo do tebe. Toliko smo dragocjeni Božjim očima. I to nam, o tome nam govori i naše krštenje. Naravno, sad pitanje koliko je Bog dragocjen nama. Naravno, kad čovjek izgubi tu svijest koliko sam dragocjen Bogu, onda će izgubiti lako i Boga u svom životu. Izgubit će tu blizinu. Zato ono, vjera uvijek nam ne posvijestiti koliko Bogu je stalo do nas. Što Bog sve čini za nas. Sve što Bog čini u našem životu, čini po svojoj ljubavi, odnosno čini na temelju milosti, krsne milosti u našem životu. Zato opet kažem, krštenje jest jedan od ključnih trenutaka u našem životu. Ali nemojmo ga učiniti tu milost krštenja nečim čisto statičnim. Nemojmo tu milost pretvoriti u nešto jeftino ili banalizirati. Ako je ne obnavljamo sa svojim odlukama, ako je ne obnavljamo sa svojim činima vjere, ta milost je postati u našem životu čisto samo još jedna stavka, ništa više. A s time smo na neki način banaliziramo ono što je sveto u našemu životu. Mi smo kršteni, postali smo djeca Božja. Bog je po krštenju ušao u naš život. I to je jedna od najvećih vijesti u našem životu. To je on temelja naše životne radosti. Što god se dogodilo u životu, Bog nas nikad neće ostaviti niti napustiti, jer ipak smo njegova djeca. Amen.